Perspektiva i razvoj Osječko-baranjske županije je nešto što naravno mora biti prva i osnovna zadaća županijske skupštine, nas koji sjedimo, župana, zamjenika župana i tako. Perspektiva je i potencijali, ako to prije nazvat potencijali Osječko-baranjske županije su izuzetno kvalitetni, veliki, jaki, snažni. Ja ću vas podsjetiti i reći ću vam, a da vi to svi znate, da je Osječko-baranjska županija najveća županija u ovih 5 slavonskih županija, da je praktički velika kao sve ove oko njih, ove 4 oko njih, i u broju stanovnika i u svemu onome što jednu županiju čini kvalitetnom i perspektivnom. Sjedište najvećeg grada istočnog Zagreba, sjedište je u Osijeku, najveći grad istočnog Zagreba, grad koji je sjedište jednog od najkvalitetnijih sveučilišta u Hrvatskoj. U ovom gradu 20.000 studenata godišnje studira, živi, dolazi, ali mi i dalje imamo onaj problem, a to je da je masa mladih ljudi koji su upravo oni za koji ulažemo, koji želimo da ovdje ostaju nakon tog školovanja, odlaze iz Osječko-baranjske županije, ne odlaze samo iz Osječko-baranjske županije, odlaze iz svih krajeva Hrvatske, a posebice iz ovog dijela istočne Hrvatske. Nismo mi tu niti najgori, niti najbolji po tom pitanju, ali tu smo niti. U svakom slučaju, ako je ovdje jedan čovjek, to treba spriječiti. Kako to spriječiti? Na koji način? Pitanje koje se postavlja i na nacionalnoj razini i Vlada Republike Hrvatske nema praktički odgovor na tako. Ali mi ovdje možemo napraviti nešto drugo, možemo poboljšati našu perspektivu i pokrenuti naše potencijale. Potencijali Osječko-baranjske županije, koji smatram da Osječko-baranjska županija sa svojim proračunom, sa svojim politikom može poticati prvenstveno turizam i ruralni turizam. Ja ću vas posjetiti da je prije par dana bio ministar turizma ovdje u Osijeku, potpisano je 17 ugovora o poticanju OPG-ova na području ruralnog turizma i ugostiteljstva i dobili smo informaciju da smo jedni od, ne da smo jedni, da smo najmanje ukupno tih sredstava u 750.000 kuna, samo 17.600 kuna čini se. Upravo uloga županije Osječko-baranjske treba to biti ključna, znači educirati, poticati, pokretati, nadzirati općinske, gradske uprave, OPG-ove, privatnike i educirati ih na način da im se objasni kako i na koji način bolje komunicirati sa centralnom vlašću na način da povlače sredstva, da povlače, da svoje prijedloge, da svoje projekte isprezentiraju, da povuku sredstva, da dobiju sredstva. Županija mora trebati puno aktivniju ulogu, jer ako se ovako nastavi u Osječko-baranjskoj županiji, bit ćemo po svim kriterijima na začelju. Apsolutno po svim kriterijima i to je sada vrlo ozbiljna situacija, svi parametri to pokazuju. Kajem ponovno, ne želim da se ovo pretvori u predizbornu kampanju, ali ću joj reći, ruralni turizam kao nešto što je vrhunska ponuda kod nas u Osječko-baranjskoj županiji, gastroturizam, vinski turizam, lovni turizam, ribolovni turizam, potpuno zanemaren. Koridor 5C, prometna povezanost u Osječko-baranjskoj županiji. Koridor 5C, željeznički koridori, imamo zračnu luku odavde do Zagreba najveću, imamo 2 zračne luke, jednu sportsku i jednu komercijalnu. Željeznički koridori, koridor 5C, mreža riječnih luka, znači rijeka Drava sa lukom Tranzit, je nešto što nam daje nevjerojatan potencijal. Nitko odavde do Zagreba taj potencijal, apsolutno nitko. Niti Brodsko-posavska, niti Požeško-slavonska, niti Virovitičko-podravska županija, niti Vukovarsko-srijemska županija. Ponovno su ti potencijali na neki način stavljeni sa strane i sve se dešava stihijski ili eventualno ako neka općina, neki grad, neki poduzetnik iskoči iz tog sivila i pokaže da nešto zna, potom se na neki način onda piše, su pune novine. Smatram da Osječko-baranjska županija, zajedno ne samo u Osječko-baranjskoj županiji, kada kažem Osječko-baranjskoj županiji, ne govorim samo o županu Osječko-baranjskoj županiji, govorim o svima nama koji si upravo ovakvim sjednicama, prijedlozima, idejama kako i na koji način poboljšati i staviti u aktivaciju sve te naše potencijale. Proizvodnja hrane, autohtoni proizvodi naši, od kulena, od bućinog ulja, od svega onoga što mi ovdje možemo proizvoditi vrhunski, kvalitetno, bolje od svih onih u cijelom dijelu Hrvatske, mi to jednostavno ne brendiramo, ne guramo, ne potičemo, ne educiramo one koji se žele s tim baviti i naravno nemamo nikakav
sufinanciranje, nikakav poticaj od strane sufinanciranja, da se to na takav način napravi. Smatram da se sustavno može poboljšati cijeli sustav Osječko-baranjske županije, poboljšati gospodarski rast, poboljšati i demografska slika i sve ono što čini nas kao županiju u ovom trenutku jednom od ja nisam nikad pristalica priča o tome kako nas niko ne voli, kako smo mi uvijek na začelju svega zato što nam neko ništa ne da. Ja sam načelnik općine 12 godina u Osječko-baranjskoj županiji, općina Tunovac. Sve što sam napravio sam isključio svojom vlastnom inicijativom, trudom i radom. Nikad nisam imao komplikativno niti vlast na županijskoj razini, niti na nacionalnoj razini. Sve što sam razvio svoje projekte, iskoristio sam maksimalno sve projekte općina, potencijale općina Tunovac ima i pretočio sam od gospodarske zone. Zašto? Samo zato što je gospodarska zona idealna tamo jer se mi nalazimo na idealnom geostrateškom položaju, jer se nalazimo na rubu grada Osijeka, jer se nalazimo uz bitne prometnice i se smatra da to ima smisla. Pokazalo se kao dobro. Ciklističke staze koje se povezuju sa gradom Osijekom, mi smo blizu i to se pokazalo kao dobro prošlo sve kroz europske fondove. Sada razvijamo nešto što općina Tunovac praktički bilo nezamislivo, to je turizam. Turizam na povijesnoj utvrdi položaju. Također projekti Europske unije koji smo već privukli određene sredstva za revitalizaciju toga, sada smo dobili 1,5 milijuna kuna za izgradnju biciklističke staze od te utvrde koja se veže dalje prema Osijeku. Smatram da na takav način Osječko-baranjska županija mora prepoznavati ove potencijale koje se može. Ponovit ću, turizam, ruralni turizam, gastroturizam, kroz vinske ceste, kroz gastronomiju, kroz lovni turizam, ribolovni turizam, prometni kapital koji imamo je nevjerojatno. 5C koridor, željeznički koridori, zračni koridori, riječni koridori. Proizvodnja hrane je nešto što nemam posebno o tome ništa elaborirati, svi mi znamo smo poljoprivredno područje, da je proizvodnja hrane nešto što bi nama trebalo biti prioritet, pa smo na zadnjoj sjednici županijske skupštine imali temu vodocrpilišta Gad koji stoji potpuno neiskorišten, koji može navodnjavati 500 hektara, u kojem može 40 milijuna kuna hrvatskih sredstava hrvatskih područja. Svi ti projekti stoje kao potencijal koji je enorman, potpuno neiskorišten. Zato moj prijedlog i moje izlaganje se svelo na to, ja neću govoriti o lošim statističkim podacima, ja želim govoriti o budućnosti Osječko-baranjske županije, o projektima koje imamo, o europskim projektima i projektima Europske unije koji su ponovno neiskorišteni. Prošle godine i ovo vrijeme sam također svoje govornice rekao da županija mora i treba oformiti fond koji će biti na raspolaganju lokalnim samoupravama i OPG-ima sa područja Osječko-baranjske županije, koji će pomoći i kroz edukaciju i kroz financiranje projekata, izrade projektne dokumentacije i sufinanciranje projekata Europske unije. Određene općine, pravilno općine, ne gradovi, nemaju dovoljno sredstava da bi te projekte razvili i jednostavno nemaju čak dovoljno sredstava da bi financirali projektnu dokumentaciju. Zašto i zbog čega smo otvorili ured u Briselu, ako je taj ured u Briselu sada iznajmljen Varaždinskoj razvojnoj agenciji? Čega Varaždinska razvojna agencija ima razloga biti u Briselu u našem prostoru, a mi u našem prostoru kojeg smo kupili ne. Sve su to stvari koje Osječko-baranjsku županiju mogu pokrenuti u pozitivnom smjeru, ali moramo prestati razmišljati o tome ko će nam šta dati i da li ćemo išta dobiti, da li ćemo političkom trgovinom šta ostvariti ili bilo čime drugim. Moramo se sami trgnuti, moramo sami početi razvijati vlastite potencijale koji se nadam se uspio bar ovako ukratko navesti i reći da imamo stvarno bez prelijepa smo županija, velika smo, puno potencijala i opet sa premalo inicijativa. Možemo, imamo ljude, nisam bez veze ti rekao na početku da je jedna od najvećih sveučilišta, najkvalitetnijih, to su prve što u Osječko-baranjskoj županiji. Kadrove koje školujemo, koje proizvodimo, treba samo implementirati u politiku koja treba biti pozitivna i hvala.